priče koje bi su ti htjeli, pričaju vam Gor i Vila Eli. Čudesna šumica skriva knjigu Krijesnica, koju volim, volim čitat ja. Čudesna šumica skriva knjigu Krijesnica, koju volim, volim čitat ja. Sve priče koje bi su ti htjeli, pričaju vam Gor i Vila Eli. Čudesna šumica skriva knjigu Krijesnica, koju volim, volim čitat ja. Čudesna šumica skriva knjigu Krijesnica, koju volim, volim čitat ja. Od korice do korice. Čitam, čitam, čitam. Što je svijet? Tko sam ja? Sad se pitam. Naša knjiga Krijesnica poznaje svijet cijeli. Priču vam sad pričaju vaši Gorg i Eli! Eli, tako mi je drago što te vidim. I meni je drago što te vidim, Gor. Drage i bliske ljude volimo sresti. Tada nam je srce veliko. Wow! A kako možemo znati da je osoba koja nam je draga, evo, baš kao ti meni, da je to prava osoba za nas? Znaš, postoji jedna lijepa priča koja govori upravo o tome. Eli, ispričaj nam priču o pravoj ljubavi. Čudesna knjigo što pričaš djeci, priču o pravoj ljubavi nam reci! Bio jednom jedan princ koji se želio oženiti princezom, ali pravom, pravcatom. Kako je mogao znati da je prava? Sad ćeš čuti. Jednoga dana naredi svojim slugama da mu u veliki kovčeg spreme najljepšu odjeću i obuću, prekrasne šešire, lakirane čizmice i još što drugoga što bi mu moglo zatrebati. Znam! On je išao tražiti svoju pravu ljubav. Pogodio si, Gor. Proputovao je on tako čitavo kraljevstvo. Sreo uistinu krasne grofice, kneginje, pa i princeze. Ali ga je uvijek mučila dvojba jesu li one baš prave. I tako se na kraju vratio kući tužan, jer nije obavio ono što je naumio. Ajoj. Mora postojati način da se nađe prava ljubav. Slušaj dalje. Jedne noći nastalo je veliko nevrijeme. Sve je tutnjilo i grmjelo, a munje su nemilosrdno parale nebo oštro sjevajući. I? Netko tada pokuca na vrata prinčeva dvorca. I? Sluge ugledaše djevojku koja je cvokotala od studeni dok joj se voda obilato slijevala niz odjeću i kosu. To je sigurno bila nekakva zla vještica. Ma djevojka se predstavi kao princeza. Sluge je uvedoše u dvorac, ponudiše joj kupku i okljepu, dadoše joj čistu odjeću, a kad su je izbliza pogledali, imali su što za vidjeti. Takve se ljepotice ne viđa svaki dan. Ne vjerujem baš. Princ, sav sretan, odmah posla dvorjanina da dovede princezu na večeru, a čim ju je ugledao, zaljubi se u isti tren. U svom srcu princ odmah pomisli: o, kad bi barem bila prava princeza. Kako to provjeriti? Nije znao ni princ, ali zato je znala mudra kraljica. Kako? Kraljica naredi slugama da djevojci pripreme postelju, a ona potajice uzme jedno malo zrno graška, stavi ga na krevet i na njega navali tešku posteljinu. Ujutro upita djevojku: kako si spavala, drago dijete? Joj, čitavu noć nisam ni oka sklopila. Jadala se djevojka. Kao da imam nešto u krevetu, toliko me žuljalo. Jadna princeza. Što ju je toliko žuljalo? Gorg, žuljalo je ono malo zrno graška. Sva sretna, kraljica odmah reče princu: samo princeza može biti toliko nježna da osjeti jedno malo zrno graška po toliko poklona. Ne sumnjaj, sine, prava je princeza. Sav sretan. Princ odmah zaprosi djevojku, a
rado pristade, pa su živjeli dugo i sretno do kraja života. Wow! I tako je princ pronašao svoju pravu ljubav. Da, zato što je vjerovao svim svojim srcem u to. Wow! A to je baš lijepa priča. A Gorg, vjeruješ li ti da ćeš pronaći pravu ljubav? Ja? Joj, vjerujem. Ali pod jednim uvjetom. A koji je to? Imaš li možda zrno graška? Draga naša djeco, vi imajte puno lijepih želja. U koje ćete vjerovati. Ha! Svim srcem. Pozdrave vam šalju vaš Gorg I Eli. Bog!